Gotovo 500 milijuna ljudi diljem svijeta trenutačno je zaraženo hepatitisom B ili C. Taj broj je čak 10 puta veći od broja oboljelih od HIV-a. Ono što je uistinu alarmantno jest da gotovo jednako toliko ljudi boluje od te opake bolesti, a da to ne zna. O tim problemima i prevenciji govorimo danas kada se obilježava Svjetski dan borbe protiv hepatitisa. Izvolite. Koliko to košta? Samo tetovaža, plus nova sterilna igla, plus ruke, 4.500. Isječak je ovo iz predstave Što mi može virus udruge Hepatos i Maloga splitskog kazališta, koja je izvedena u Riječkom lutkarskom kazalištu. Gledali su je liječnici i predstavnici gradskih i županijskih odjela za zdravstvo koji su usko povezani u radu s oboljelima od hepatitisa. Na zanimljiv i zabavan način predstava govori o hepatitisu. Putujući po Hrvatskoj, informira javnost o tome da svaki 12. stanovnik zemlje ima kronični hepatitis B ili C, te da većina to i ne zna. Djevojka iz naše priče, Ana iz Rijeke, ima 29 godina i već 10 godina boluje od kroničnog hepatitisa C. Kao i mnogi drugi, ne zna kako je i kada oboljela. Iako je pristala razgovarati s nama ispred kamere, okrenula je lice jer, kaže, ljudi sa zadrškom prilaze oboljelima. Pa da pravo kažem, ne znam točno, nisam sigurna. Možda intravenozno preko injekcije, ali ne znam. Šta su doktori rekli? Pa ne znam, nisu baš ništa previše govorili. Znaju li ljudi uopće šta je hepatitis C? Ja mislim da u biti ne znaju puno ljudi, samo su kao ono što su čuli. Jer u biti da znaš ono stvarno šta je, moraš početati o tome. Ana živi s roditeljima, ima stariju sestru. Oni joj daju potporu, ima svoj krug prijatelja koji su je prihvatili s ovom bolesti. I to joj je dovoljno. Pa normalno. Pomažu ti ili imaš li njihovu potporu? Ali dobro, to je bolest, opet ta bolest ne možeš ju vidjeti niti osjetiti previše jer je to nešto što je unutar tebe. Izgledaš normalno i to sve, ali nije to nešto strašno. U biti je, ali s druge strane nije. Riječka udruga Hepatos odnedavno ima svoje prostorije i besplatni telefon 0800 400 405, gdje stručnjaci volonteri pružaju pomoć savjetima i informacijama. I na neki način želimo tim ljudima dati drugu priliku i sigurno i drugim ljudima koji su dobili ovako i onako, nije bitno, ali da nekome pomognemo, na primjer, u tome. Znači, mi smo udruga koja, ajmo reći, tim ljudima želi omogućiti da što lakše dođu i da što lakše se educiraju i da se izliječe od hepatitisa i C i B. Ana ima velikih planova, samozatajna, malo nam govori, ali medicinska škola i smjer za fizijatra velika su joj želja. Razgovori sa školom traju. Sada, starija i iskusnija, kaže da bi u svojem životu ipak neke stvari promijenila. Pa promijenila bi neke korake. Da li bi dala možda neke savjete nekim mladim djevojkama koji su, recimo, mlađe od tebe? Nisam o tome prije puno razmišljala, ali o tome da bi se mogla zaraziti. Ali tako, dogodilo mi se. Pa da se paze. Eto, o prevenciji, o tome kako se boriti protiv hepatitisa razgovaramo u studiju s Tatjanom Rejić, predsjednicom udruge Hepatos. Dobar dan, dobrodošli. Odmah pitanje, jesam li ja broj 12 i ovo je hepatitis, slogan je ovogodišnje kampanje, što to znači? Da, jesam li ja broj 12, evo to je jedna majica koju ćemo i vama, Petre, pokloniti. Sa time je prije 3 godine jedna nevladina organizacija na globalnom nivou, Svjetski savez za hepatitis, pokrenula u stvari svjetsku javnost, odnosno donosioce odluka, političkih odluka. Ove godine smo u stvari želeći ispričati što više ljudskih priča i kako je to osobama koje žive sa kroničnim virusnim hepatitisom C, bazirali se na nekoliko poruka. 4 poruke su. Tako je, 4 su poruke. Mi ih možemo skratiti na otkri, spriječi, izliječi. To je inače nešto sa čime je udruga i Hepatos i počela svoje djelovanje još prije 10 godina. Pitali ste me što znači jesam li ja broj 12. To znači da svaki 12. stanovnik planeta Zemlje ima kronični virusni hepatitis B ili C. To je onih više od pola milijarde osoba na svijetu. Da ih je svaki 3. stanovnik Zemlje
zemlje je bio u kontaktu sa jednim ili sa oba virusa. Na godišnjoj razini ih umire 1 do 1,5 milijuna, a većina, dakle 80%, kao što ste vi dobro kazali, 80% tih oboljelih uopće ne zna zbog toga što nisu testirani. To je alarmantnije nego kada je riječ o HIV-u. Postoji hepatitis B i C. Postoji više cjepivo vrsta koje spriječava infekcije. Što je s hepatitisom C? Dakle, ovako, tih hepatitisa postoji više vrsta. Zašto se stalno govori samo o hepatitisu B ili C? Zbog toga što oni dovode do kroniciteta i kad su u kroničnom obliku, onda oni mogu izazvati posljedice tipa ciroze, primarni rak jetre i tako dalje. Da, postoji cjepivo protiv hepatitisa B. Naša je država Hrvatska zaista napravila sve i od 2007. godine se novorođenčad cijepi. Od 1999. godine 12-godišnjaci. Nažalost, poput cjepiva za HIV, tako ne postoji ni cjepivo za hepatitis C. Ja vam moram kazati da sam danas na preskonferenciji od voditeljice Ureda Svjetske zdravstvene organizacije čula jednu jako ohrabrujuću vijest, a to je da Bill Gates i njegova supruga su zaista dali ponovo jako novac. Uložili su u razvoj cjepiva za HIV, ali pošto su to jako slični virusi, to će ići paralelno. Je li ovdje problem i edukacije? Ovogodišnja kampanja okrenuta je upravo prema mladeži, tinejdžerima. Da, svakako je problem edukacije. Ono što ja uvijek govorim, mi kao pacijenti ističemo da za nas hepatitis nije samo zdravstveni problem. To je problem socijalni, to je problem društveni, to je problem stigme, diskriminacije, svega onoga što prati kad vi imate bolest, kad se nikome ne usuđujete reći, kad se osjećate izolirano, kad ne govorite to u obitelji, kad vas napuštaju prijatelji, kad ne želite kazati da vam dijete ne bi bilo izbačeno iz vrtića, to je stigma, to je diskriminacija. A u osnovi svega stoji nedovoljna edukacija, ali ne samo šira javnosti. Dozvolite mi da ovo završim. Postoji i nedostatna edukacija, pa čak i dijela zdravstvenih djelatnika. Upravo zbog toga je Svjetska zdravstvena organizacija prepoznala nakon 10 godina zaista predanoga rada naše udruge, prepoznala je nas i imenovala je udrugu Hepatos za National Focal Point, odnosno to da prevedem na neki način povjerenik Svjetske zdravstvene organizacije, a temeljem ugovora kojega sklapa sa državom, Republikom Hrvatskom, tako da ćemo zajedno sa referentnim centrima Ministarstva zdravstva u narednom periodu raditi na projektu dodatne edukacije. Eto, gospođo Rejić, hvala na gostovanju o ovoj danu i borbi protiv hepatitisa. Još će biti govora i večeras u našim informativnim emisijama. Hvala još jednom.